Televizija vodi vas na set snimanja novih spotova dječjeg zbora Klinci s Ribnjaka. Jedno sunčano popodne okupili smo se kako bi samo za vas, dragi naši gledatelji, snimili nove pjesme za toplistu dječje televizije. Veseli, raspjevani i opijeni proljetnim zrakama sunca razveselili su sve prisutne. Imaš li ti neku pjesmicu koja ti je omiljena, koju najviše voliš pjevati? Da. Koja je to? Vodu. Zašto baš vodu? Zato jer je slatka. Ovo je bila izvrsna prilika da saznam veliku novost. Imamo veliku novost. 26.4. idemo u Rim, imamo koncert u sklopu ciklusa koji smo prošle godine započeli, Djeca Hrvatska, Djeci Europi. Prošle godine je bio naš prvi koncert u Ljubljani, a ove godine, kao što sam već rekla, idemo u Rim i nastupat ćemo pred papom. Koje smo pjesme sada imali priliku čuti? Pjesmu Za tebe i Uspomena. A sada ćete čuti razloge zašto da Klinci s Ribnjaka postanu vaš omiljeni zbor. A zato jer smo mi cool. Zato jer pjevamo i plešemo. Imamo pjesme koje su vesele, zabavne, šaljive, neke su ljubavne. Što očekuješ, kakve rezultate? Odlične. Bićemo dobri, avijam za nas. Drage djece, napravili smo puno novih pjesama i nadamo se da ćete uživati uz njih. Bok! Bok!